Ova je kuća dostojna careva, a kako i ne bi bila kad je upravo prema caru dobila ime. I to ne bilo kakvom caru, već rimskom caru rođenom na hrvatskom tlu, točnije u Vinkovcima. Početak je to jedne zaokružene priče sa zanimljivim konceptom, koja je krenula ovako. Projektni zadatak je bio veoma specifičan. Investitorica je rekla da želi kuću koja će biti prva hrvatska vila. Dakle, svaka sitnica, svaki dijelić ove kuće, materijali koji su upotrebljavani, oprema, je proizvedena ili dobavljena u Hrvatskoj. Znači, 100% hrvatski proizvod. A onda su arhitektice otišle i korak dalje, pa kroz interijer vile provukle reinterpretacije hrvatskih umjetnika, ali i dijela hrvatskih književnika koja krase ovu biblioteku. Najviše su ponosne što se ovim projektom pokazalo i da u Hrvatskoj imamo kvalitetne proizvode, opremu i materijale. Jedan od tih materijala je i crijep. Riječ je o Wienerbergerovom brendu Tondach, proizvedenom u Đakovu. Specifičnost našeg crijepa je u tome da kao osnova sirovina koristi se visoko kvalitetna glina, koja pri visokim temperaturama pečenja, znači preko 1000 celzijevih stupnjeva, stvori jedan odličan vrhunski proizvod. Crijep je modernog dizajna i velikih dimenzija, zbog čega se brzo ugrađuje, jer je potrebno samo 10 komada za prekrivanje kvadratnog metra krova. Također, Tondach u svom asortimanu nudi kompletna sistemska rješenja za krov, što, evo, da se pohvalim, korišteno i u ovom objektu, što svakako pridonese dugotrajnosti i boljem životnoj klimi u kući. A da je klima u kući dobra, uvjerili smo se njezinim daljnjim obilaskom. Zaintrigirale su nas spavaće sobe. U spavaćim sobama bio nam je cilj pomiriti nekakve boje na način da svaka spavaća soba bude svoja i specifična, znači da nije nekakva repetitivna priča, već da svaka soba ima svoj karakter. Tako da smo, na primjer, u ovoj ovdje spavaćoj sobi glavna tema bila slika od Bukovca koja ima reprezentativne boje, možda nekakve zlatne, bakrene, žute, tako da smo te boje iskoristili kako bi uredili ovu spavaću sobu. Svaka soba ima i pripadajuću kupaonicu koja je skrivena iza vrata ogledala. I tu smo primijetili zanimljivu kombinaciju korištenih materijala. U kupaonicama ono što smo pokušali isto napraviti je iskoristiti nekakve prirodne materijale, moderne materijale, kao što je ovaj mikrotoping na podu. Isto tako koristili smo kamen koji je iz lokalnog kamenoloma koji se nalazi na svega 3-4 km od ovuda. Kod osmišljavanja kuća, ove se arhitektice vode starom latinskom, genius loci. Odnosno da se u opremanju interijera koriste lokalni materijali, koji tako predstavljaju tradicionalne duhove mjesta. Dakle, povezivanje tog prostora u jedno, ali i povezivanje sa vanjskim prostorom. To je bila osnovna ideja i naravno nekakav taj moderni izričaj. Kuća ima dosta kamena, ima topline, drveta, metala. Završna obrada betona je definitivno nešto što u jednoj kuhinji, kao što je ova, paše najbolje jer umiruje cijelu priču i nekako daje osjećaj mirnoće, naročito kad se povezuje sa zelenilom. A kad smo već kod zelenila, otkrićemo vam još jedan dio ove hrvatske kuće. On se skriva u podrumu, ima jednu zanimljivu, zapravo obiteljsku priču.
Nalazimo se u podrumu i podrum je kao takav zamišljen za zabavu. Znači, kompletan podrum posvećen je zabavi i opuštanju. Konkretno u ovoj prostoriji najveća se pažnja posvetila izradi šanka i vinske stalaže, zapravo kredence, koja je izrađena od familijskog oraha. Naime, orah je od pradjeda od investitorice, sačuvan kao takav kao materijal i evo ga, čekali su dugi niz godina da ga iskoriste za nešto posebno. I zaista, možemo reći da je iskorišten za nešto posebno, jer upravo su to riječi kojima se može opisati ova hrvatska vila.